Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobrodošli u presing Slavonsko-brodske televizije. U večerašnjem studiju su nam gosti predstavnici Hrvatske stranke prava, odnosno kandidati na kandidacijskoj listi ove stranke za petu, odnosno četvrtu izbornu jedinicu na predstojećim parlamentarnim izborima. Pa srdačno pozdravljam gospođu Marinu Logarušić, nositeljicu liste HSP-a za petu izbornu jedinicu. Dobro večer, dobrodošli. I pozdravljam Matu Bubaša, nositelja liste HSP-a za četvrtu izbornu jedinicu. Dobrodošli. Evo, za početak, gospođo Marina, možda da malo uvodno kažete našim gledateljima za što se to HSP zalaže u svom izbornom programu na predstojećim izborima? Pa, Hrvatska stranka prava je ovaj puta izabrala zapravo točke za koje vjerujemo i da i druge stranke stavljaju svoj izborni program i manje više svi mi koji želimo dobro Hrvatskoj državi smo vjerovatno najviše se usmjerili na demografiju, na zdravstvo, na migracijsku politiku i na gospodarstvo, naravno. A i ono što je u nazivu vaše stranke, vladavina prava u svakom slučaju. Da. O tome ćemo svakako posebno večeras razgovarati. Pa evo, za početak možda da kažete, jedna ste od rijetkih žena nositeljica liste, a posebno je to rijetko na desnoj političkoj sceni. No, vi ste i glavna tajnica HSP-a. Puši li u HSP-u neki novi vjetrovi? Pa, ja bih rekla da inače žene u Hrvatskoj stranci prava su priznate, obnašaju odgovorne funkcije. Mislim da javnost nema baš najbolju percepciju o Hrvatskoj stranci prava, povezano je sa crnom bojom, misle da smo mi nekakvi ekstremisti ili da kod nas žene nemaju prostora, žene itekako imaju prostora. One obnašaju odgovorne funkcije. Naše žene su županijske vijećnice, gradske vijećnice, općinske vijećnice, na čelu su podružnica. I u samom našem predsjedništvu u početku, ja mislim, Mato će me ispraviti, u početnom sazivu nas je bilo 3, sad nas je 2. Biti glavni tajnik u Hrvatskoj stranci prava, to je jako odgovorna funkcija. Kad su to dali jednoj ženi, znači da zaista vjeruju meni kao ženi. I na kraju krajeva dali su mi znači nositeljsko mjesto u petoj izbornoj jedinici, znači da žene zaista imaju bitnu ulogu u Hrvatskoj stranci prava. Odlično. Gospodine Bubaš, evo, HSP očito progovara o životnim konkretnim problemima. Jeste li se odmaknuli od ideologije? Evo, prije svega da ja se pohvalim u svojoj izbornoj jedinici petoj, pardon, četvrtoj, da ne uzem Marini. I petu. Naša izborna lista ima 7 žena. A to je... Znači, 14 kandidata, 7 je žena. To je vrlo pohvalno za razliku od svih ostalih stranaka koje se ne mogu pohvaliti s tom činjenicom. A ideologija kao ideologija, znači sve ono što nas veže uz ideologiju, kad nas želi naškoditi, našem imidžu, našoj politici, odmah se veže sa NDH, sa ustaštvom, sa zločinima iz Drugog svjetskog rata. Naša ideologija je sasvim drugačija. Ovaj HSP počeo svoju ideologiju na obitelji, na vjeri u nešto bolje, na vjeru u Boga, vjeru u da će Hrvatska biti država onako kako bi trebala biti, država u kojoj su pripadnici hrvatske branitelje, hrvatske policije i pripadnici HOS-a kako ginuli, davali sve od sebe da napravi to. Znači, ideologija prije svega da se dobro, zdravo i pošteno živi. Da svaki od nas može uživati u plodovima toga našega, moram reći, rata i borbe za slobodu i prije svega ono što mi, ljudi koji imamo i već i godina, da naša mladost ostane ovdje u Hrvatskoj, da naša mladost se školuje, obrazuje i ostaje i daje rezultat ovdje. Znači, naša ideologija se prvenstveno počiva na tome da hrvatski narod živi dobro i da zaslužuje ono što je ostvareno tijekom Domovinskog rata. Može se tu razgovarati o ideologiji još pola sata, o načelima ideologije, ali kažem, pravaši, Hrvatska stranka prava ima samo jednu ideologiju, a to je da budemo živi, zdravi, da živimo bolje i da ne pada na naš stanovništvo, da ne pada, nego da se diže, da se otvaraju vrtići, da se škole otvaraju, a ne starački domovi. Što je, nažalost, danas prisutno da se baš kontra efekat imamo. Zatvaraju škole, zatvaraju vrtići zbog nedostatka stanovništva, a otvaraju starački domovi. Kratko i jasno, to je ideologija Hrvatske stranke prava. Dobro. Znamo da HSP već neko vrijeme nije u parlamentarnoj vlasti, no istovremeno zadnjih nekoliko mjeseci svjedočimo tome da su se HSP-u pridružili iznimno značajni pojedinci na desnoj političkoj sceni, od generala Glasnovića, Bruna Esih, sve do pukovnika Marka Skeje. Koja su zapravo vaše očekivanja od ovih parlamentarnih izbora? Pa, naše očekivanje je kao prvo da ćemo se vratiti u parlament. Znači, desetljeće
ne participiramo u državnoj vlasti, a sve prisutni smo na lokalnoj vlasti. Znači, zaista i naši dužnosnici su sad dužnosnici na lokalnoj razini, članovi predsjedništva, preuzeli na sebe odgovornost i mahom su svi oni nositelji naših izbornih jedinica. Smatraju da su se dovoljno, da su dovoljno prepoznati u svojoj lokalnoj sredini, da ih znači njihove županije pa čak regije iz koje dolaze, da su prepoznatljivi u tom okruženju i da mogu naći svoj prostor među biračima i da mogu doći u hrvatski parlament. Mi bi bili zadovoljni samo da uđemo u hrvatski parlament, ali naše očekivanja su puno više. Mi vjerujemo da ćemo sigurno osigurati jedno do dva mjesta u parlamentu. Računamo nekako najviše možda, ne omalovažavam nas ovdje, vjerujem i u našu snagu i moju i od kolege Bubaša, ali mislim baš tamo gdje je general Glasnović, 9. izborna jedinica, pa čak i 7. izborna jedinica koju nosi gospodin Prkačin iz Hrvatskog Bila, ako iza njega se nalazi naš predsjednik, gdje mi imamo u toj izbornoj jedinici dva gradonačelnika i možda najjače organizacije, govorim sad o 7. izbornoj jedinici, mislim da su to realne šanse da uđemo u Hrvatski sabor. Jeste li već razmišljali o nekakvim postizbornim koalicijama ili ćete ostati nekako neutralni ili u opoziciji? Na putu smo da ostanemo neutralni. Mislim da što god bi odabrali da bi razočarali naše birače. Jasno. Oni nas razlogom biraju. Dobro, birači često se puta koji pitanju HSP zbunjeni, s obzirom da znamo da iz HSP-a proteklih godina izašlo još nekoliko pravaških stranaka. Da. Pa onda ajmo reći o HSP-u kao takvom, govorimo o onom izvornom HSP-u dr. Ante Starčevića. Da, mi smo Hrvatska stranka prava. Znači, naš osnivač je Ante Starčević, Eugen Kvaternik. Mi smo jedna jedinstvena Hrvatska stranka prava. Dobro. HSP se u programu bavi obrazovanjem. Spomenuli ste ga je u vašoj ideologiji. Želite da svi učenici u Hrvatskoj uče istu povijest. E sad, koja je vaša poruka po tom pitanju? Evo, problem koji se pojavljuje i kod nas je pristojno društvo, znači, evo sad ću reći konkretno, mi smo imali prije nekih možda mjeseci, mjesec dana u našoj županiji i u jednoj školi uveden sat srpskog jezika. Ja se pitam, a vjerojatno se pita i najveći dio naših građana. Govorimo o Virovitičko-podravskoj županiji. Tako, dobro. Ali u načelu je to u cijeloj Hrvatskoj znači pokriveno. Jer po informacijama koje sam dobio kad sam pitao koji je razlog uvođenja, da smo mi među zadnjima gdje se uvodi. Taj sat, znači da je cijela država pokrivena. Ako je dijete rođeno u Hrvatskoj, ako su roditelji rođeni u Hrvatskoj, ako su roditelji roditelja također rođeni u Hrvatskoj, koji je smisao i svrha da to dijete uči o povijesti čega? Hrvatska ima svoju povijest. To dijete polazi hrvatsku školu. Šta bi on trebao naučiti na satu srpskog jezika? Da li neke ideje koje su davno trebale zamrat, ideje koje su i doprinjele haosu i neredu, ratu i svemu ostalome. Mislim, mi smo odmah povukli to pitanje na razini grada. Dobili smo, kažem, informaciju da smo mi među zadnjima gdje se uvodi taj srpski jezik. I što se dešava? Do tada djeca koja polaze škole nisu ni znala ko je Srbin, ko je Hrvat, među sobom. Sad dolazimo do situacije da jedna škola uvodi sat srpskog jezika, ne sve. Znači u Slatini, primjer Slatine, imamo dvije škole, u jednoj je. Sad djeca iz druge škole kombijem se prevoze u drugu školu, dolaze tamo i tek onda dolazi do situacije da djeca kažu ko si ti? Znači ti Srbina. I tu kreću tenzije. Ja mislim da to uopće nije bilo potrebno. To je isto situacija jedna koja se vjerojatno bazira na politici dizanja ruku u Saboru, podrška HDZ-u od strane njihovih koalicijskih partnera SDSS-a. Vjerojatno pretpostavljamo mi da sve polazi od toga. Mi smatramo, evo, Slatina se gradi kulturni srpski centar. Znači, jedno velebno znanje koje financira Hrvatska država i mi nemamo protiv toga apsolutno ništa. Sve dok bude bilo tamo kultura, folklor, ples, sve ostalo. Međutim, malo smo skeptični, jer sve se uvijek svodi na to da se u sve spore uvodi politika. I strah nas je da će sve to, evo čitamo negdje prije da je država dala također SDSS-u 40-ak građevina u Hrvatskoj za izgradnju tih kulturnih centara. Pa se pitamo čemu sad to? Da li je to neka poruka Srbima da opet mogu krenuti s početka? Ja nisam
ekstremist. Dobro, ali kad govorimo o obrazovanju proteklih se mjeseci godina, dosta priča o tome uvođenju cjelodnevne nastave. Jeste li vi za te programe da se neki način omogući cjelodnevno boravak? Sve ono što doprinosi da djetetu bude bolje i kao i njihovim roditeljima koji rade. Svi znamo da su ljudi danas zaposleni, da nemaju vremena ni za sebe, ni za svoju djecu, preopterećeni su poslom, ali to je jednostavno takav život ide, moraš raditi zaradio i sve ono što doprinosi. I svaka ona stranka koja predloži nešto dobro u sustavu obrazovanja, znači, koja će pružiti djetetu nešto bolje i da se sigurnije osjeća da mu bude bolje, kao i njihovim roditeljima kojima će to omogućiti da, ne znam, provedu vrijeme na radnom mjestu, pa svoje slobodno vrijeme provedu s djetetom, mi podržavamo. Ruka pravaša uvijek bi za sve dobro u Hrvatskoj, bez obzira koja stranka to predložila i kako to provodila. Samo dobre stvari, uvijek naglašamo, samo dobre stvari, ne politizirati takve stvari, ne dovoditi zbog nekih, ne znam ja, ideja koje provode pojedinci. Sve ono što našoj djeci donosi dobro, Hrvatska stranka prava će uvijek podržati. Zalazite se naravno za povratak mladih i zapravo brojnih obitelji koji su otišli izvan domovine trbuhom za kruhu. Kad je riječ o povratku iseljenih Hrvatske, je li rješenje samo jačanje gospodarstva ili imate neke druge prijedloge? Ma ja prije svega mislim da tu administracija najveći problem povratku naših iseljenika. Evo general Glasnović je sam bio u Kanadi i razgovarali smo oko te stvari i svi znamo da poslije rata je krenulo ono pozivi našem iseljeništvu jer velik novac leži vani. I bilo bi jako lijepo da se ti povratnici na neki način vrate nazad kao ili osobno ili kroz kapital. Teško zamisliti da neko čovjek koji živi 40 godina u Argentini, u Americi, 50 godina, nebitno, se samo tako vrati u Hrvatsku. Ali uložiti kapital u Hrvatsku, pomoći u gospodarstvu, otvaranjem raznoraznih tvrtki i svega ostalo. Međutim, svi znamo da je administracija spora, troma i da najveći problem je u tome. Znači, povratak naših ljudi u Hrvatsku samo se bazira na administraciji koja ne rješava dovoljno brzo problematiku i najčešće ljudi odlaze. Mislim, mi smo u svakom našem gradu, u svakom županiji imamo ljudi koji bi htjeli se vratiti, možda i djeca, možda i njihovi, ne znam, unuci bi htjeli doći, možda, ali jednostavno po meni je problem samo ta administracija. Kad se ona bude rasteretila, kad ona bude uvatila malo daha i da omogući tim ljudima i da se ode i tamo ako treba i tamo se promovira program. Evo jedna stranka sad govori kako je otvorila jednu tvrtku koja zapošljava djecu naših iseljenika. Mislim, nakon 40 godina setio neko to otvori, to je opet propaganda, promidžba. Znači uvijek se samo kod promidžbe, kod izbora radi, mi ćemo, mi ćemo ono. Mnogi su otišli zbog malih plaća, realno. Tako. Mislim, tražili su bolje uvjete rada. Tako. Dobili su to u Njemačkoj, Švicarskoj, ne znam već Austriji. Kako riješiti problem plaća? Mislim, to je očito jedan od motivacija da se ljudi vrate. Da, jer gledajte, ti ljudi tamo ne žive bajno. Ja osobno, iz svog iskustva, moji članovi uže obitelji su u Njemačkoj. Da, imaju puno novaca, zapravo veću plaću imaju, ali nemaju život. Nemaju puno novaca. Nemaju puno novaca. Oni tamo samo žive. Znači, oni imaju mogućnost rada i življenja. Ne stavljaju na stranu 1000 eura svaki mjesec. Ne. To možda neko koji je školovao obrazovanje, doktor i normalna stvar. Da govorim sad o jednoj prosječnoj razini ljudi, o ljudima koji su otišli kao radnici, koji su tu na minimalcu bili kod nas, znači htjeli zasnovati obitelj, sa 600-700 eura to ne može, otišu van. Međutim, oni tamo imaju plaću, ali kažem, evo ja govorim iz iskustva, kažem, uže kruga obitelji, gdje mi je nečakinja u Njemačkoj, koja govori da oni žive normalnim životom. Znači imaju egzistenciju, imaju redovnu plaću, podstanari su, razmišljaju o zasnivanju obitelji, ali nema tu nekoga novca, ne znam kako. Znači, ono što mi moramo osigurati tim mladim da se vrate, gledajte, država vjerojatno ima mogućnosti rasteretiti i porezima i na razno razne načine gospodarstvenike koji bi... Danas je najjeftinija radna snaga, uvozna snaga koja živi na račun minimalca. Da. Oni su zadovoljni, poslodavac još zadovoljni, a naša djeca odlaze u Njemačku, u Irsku. To je problem. Znači, poslodavac bi trebao dići plaću da bi taj naš sin, kćer, ujak, stric, nebitno ostao u Hrvatskoj, ali ne odgovara njima to. Pa lakše je zaposliti Bangladeš, ne znam da te ljude koji dolaze trbuhom za kruhom i njih plaćati i svi zadovoljni. Jer tu treba država napraviti svoj dio posla. I mi kad dođemo u Sabor, budemo imali mogućnost, znači, poradit ćemo na tom. Jer kažem, ja nisam ekonomist. Nemojte me razumjeti, porušno, ja ne možem sad filozofirati, ali vjerojatno, čitajući, prateći štampu dnevnu izjave ministara,
Znači sad se pojavlja mogućnost pred kampanju i smanjenje poreza i mogućnost podupiranja raznoraznim financijskim sredstvima, zapošljavanja radnika kao što je bilo za vrijeme korone i sve ostalo. Mm-hmm. Znači uvijek se iznađe svake 4 godine taj model. Mm-hmm. Jasno, da. A negdje razloga zbog čega u te 4 godine se ne nađe model da se, kažem, opet vraćamo na to poduzetnik rastereti malo, da mu se pomogne da bi on mogao adekvatno platiti našeg radnika koji će sigurno puno bolje raditi jer živi ovdje. Ovo je njegov grad, ovo je njegov županija, ovo je njegova zemlja. Tu su mama, tu su mu tata. Tu mu je žena, tu su mu djeca. Sigurno bi bilo bolje, da. Apsolutno. Malo je stranaka koje su se u programu dotaknula i pitanje listi čekanja za zdravstvene preglede i ostale, dakle, općenito u zdravstvenom sustavu. HSP u svom programu stavlja naglasak upravo na smanjenje upravo tih listi čekanja. O čemu je konkretno riječ, kakve su poruke vaše po tom pitanju? Pa žalosno je da svi koji rade, od njihove plaće najviše novaca uzima se zapravo za mirovinu i za zdravstveno osiguranje, za mirovinsko i zdravstveno osiguranje više nego porezna davanja kad govorimo o plaći, jel tako? I usta odvajanja koje vi znači svaki mjesec dajete od svoje plaće, još plaćate dopunsko zdravstveno osiguranje. I u trenutku kad vama zaista pomoć treba, vi ste osuđeni na listu čekanja. I često vi sad te specijalističke preglede, ajmo biti realni, već i u javnost to izlazi, znaju ljudi čekati po godinu, dvije. A vama je život u pitanju, na primjer. I sad često govore da onkološki bolesnici imaju prinos. Mi znamo da to često i nije takva situacija i zapravo i istupi u javnost takvih ljudi. Često govore da oni isto čekaju i da nemaju taj prioritet, ali nisu tu u pravilu krive ni bolnice, niti zdravstveni djelatnici, nego sam taj sustav koji je posložen na pogrešnim temeljima. Ja imam slučaj onkološkog bolesnika u obitelji gdje je, ne znam, između jedne kemoterapije i operacije koja život znači, treba proći najmanje mjesec dana, a CT se čeka 10 dana, iako je prioritet u pitanju. I ne znam, očitanje CT-a vam je još 10 dana, pa onda dok to doktor pogleda i odluči okupiti tim za operaciju, već prolazi tim mjesec dana, znači ta osoba mora primiti drugu kemoterapiju, jel tako, i već oslabljena doći na tu operaciju. Ja sad to govorim iz osobnog iskustva. Iako, nemojte me krivo shvatiti, ne govorim ništa loše o zdravstvenim djelatnicima u našoj bolnici, oni daju najbolje od sebe, ali sustav takav kakav je. Mi smatramo, ako gledamo evropske zemlje, oni takav problem rješavaju tako da, znači, uputnica koja vrijedi, znači, u našim bolnicima koje je po ingerencijom države, da vrijedi u privatnim ustanovama. Mm-hmm. Privatnim zdravstvenim ustanovama. Znači, sad nemojte misliti da ja guram sad privatno zdravstvo u prvi plan. Ne. Mislim da je poanta cijele priče da se smanji ta lista čekanja. Znači, da te uputnice vrijede u privatnim zdravstvenim ustanovama. Mm-hmm. Kad riješimo taj problem čekanja, tih lista čekanja, vratit ćemo i dostojanstvo tom pacijentu. Znači, on će imati bolju zdravstvenu skrb. A ako mi nekako stvorimo nekakvu, ajmo reći, simbiozu između tog privatnog zdravstvenih ustanova i državnih zdravstvenih ustanova, zapravo mi ćemo podići kvalitetu naših zdravstvenih usluga. Mm-hmm. To je poanta naše priče. Mm-hmm. Dobro. Evo, gospodine Uvaš, vi ste i kao potpredsjednik stranke često u medijima reagirali po pitanju migrantske krize s kojom se Hrvatska već neko vrijeme suočava. Ilegalni migranti koriste Hrvatsku zapravo kako bi došli do ostalih zemalja Europske unije, pa je HSP više puta reagirao i zatražio da se granice dodatno osiguraju. Zalažete se za nekakvu selektivnu imigracijsku politiku. Dakle, čemu je to konkretno riječ i koliku štetu Hrvatskoj zapravo čine upadi ilegalnih migranata? Pa evo, ja moram naglasiti, znači, da prvi tko je reagirao na te ilegalne ulaske tih ljudi, to je bio naš kolega Ivan Piškor iz Delnica, vijećnik u gradskom vijeću Delnica, još u lipnju 2019. Međutim, Hrvatska stranka prava nema dobar prodor u medije, ne prate nas se previše, tako da je to ostalo iza kulise. Njegova reakcija, njegov poziv za pomoć, jer to je tamo u Gorski kotar, tamo su oni ugroženi. Ljudi koji dolaze, znači, koji prelaze ilegalnu granicu, dolaze sa misijom da prođu. U tom svom pohodu devastiraju i objekte, unose nemir u stanovništvo, trgaju lome naše križeve po zidovima u vikendicama koji dođu, znači da nisu ni naše vjere. Znači, njemu nije cilj proći kroz Hrvatsku, njemu čak cilj nanesti štetu.
Sve više i više vidimo agresiju kod tih ljudi. Mi znamo što znači izbjeglica. Imali smo domovinski rat. Izbjeglica je čovjek koji bježi sa ženom i s djecom. Koji bježi sa malo prtljage na vrat na nos. Ovo su ljudi u najboljoj dobi životnoj. Ovo su ljudi obučeni dobro, sa najnovnijim obiteljima i sa punim džepom novca. Znači, ako ti čovjeka uhvatiš dva puta, vratiš ga nazad i on ide dalje, odakle mu novac da plaća prelazak ilegalno ljudima koji švercaju? Znači, sve je to organizirano. Nego će reći da ja sam paranoičan, izmišljam, ali ja mislim da to sve smišljeno. Smišljeno da se dođe u Europu, to su većinom muslimani, ljudi, znači, te vjeroispovijesti. Nedavno smo čuli, bilo i pucnjave od strane tih ljudi. I ono što mene sad smeta kao čovjeka osobno, da se ti ilegalni migranti koji ulaze i ne spominju baš previše često koliko bi trebalo, ali kad hrvatski policajac napravi grešku, nesmotrenu možda grešku, ili u cijelonoćnoj toj hodnji gdje tražete ljude, digne ruku, ne pendrek, digne ruku, odmah ga nabio je na kolac, na križ, on je nasilan, on je ovako onakav. E onda se piše o migrantima. A mi smo imali prigodu, evo, ja i moj kolega Pavo, kad idemo za Knin, stavimo korenici. To su dečki koji dolaze iscrpljeni od cijelonoćnih tih hodnji, piju kavicu, odu odspavaju, puno se vraćaju na dežurstvo. I u našem programu KSP-a, upravo tim ljudima, hrvatskoj policiji, bi se trebala posvetiti velika pozornost i dostojno ih nagraditi za sve ono što oni rade. Vojska na granice. To je također HSP-ova ideja bila među prvima. Kasnije su to normalno preuzeli na sebe ove stranke koje, kažem, mogu si osigurati novinarske pitanja i kamere i sve ostalo. Znači, vojska na granicu, ne da puca, ne da ubija, ali jednostavno da se pojave tamo uniformama. Jer opet ponavljam, te ekipe su dobro umrežene, sa mobitelima povezane. Oni točno znaju gdje su punktovi za prelaz. I ako se pojavi jedna satnija, jedna potreba hrvatske vojske, dobit će dojavu drugi i tu neće proći više. Samim time ćemo dati stav do znanja da je Hrvatska dobro čuvana država. I da se ne može samo tako proći. Sve do sada, evo vidio sam neki dan, ministar je bio tamo, Božinović, hvali se dronovima, ovim onima. Ok, dron, njega snimi. Dok naši dečki dođu na nepristupačnom terenu, već oni se miču, već javljaju jedni drugima. Tako da kažem, to se može rješavati na puno bolji način sa hrvatskom vojskom, bez, kažem, neke prisile, bez nekoga teroriziranja tih ljudi, jel kažem, možda je u tih ljudi neko je prisiljen, vjerojatno su oni svi prisiljeni ići. Ali meni to osobno, ono, moraš smrdi, jel su svi kao dobro opremljeni, dobro informatički i financijski, a možda i čak ti ljudi koji švercaju svaki dan, uhvate dvoje, troje, možda nisu dovoljno kažnjeni za svoj taj dio koji rade. Kad bi dobre kazne došle, možda bi se neko i zamislio, hoće strpati 7-8 migranata, 10-15, pa ih voditi od, ne znam ja, Slavonskog Broda do Zagreba. Puno takvih ljudi sa istoka, što kažete, koji su se u Hrvatskoj ipak zadržali kao azilanti, dobili su azil, dakle i kao radnici, kao strana radna snaga, i uftinija možda u svakom slučaju. Vi se zalažete za to da se regulira i posebno pitanje nedostatka radne snage i regulirati to uvoženje stranih radnika. Kako? Da, gledajte, mi znači imamo, znači, 7-8 godina 95.000 naših ljudi je otišlo van. Od toga najveći dio mladih. Mada ima i, nažalost, ima i, to je tema o kojoj se ne priča, možda sad samo da kratko dovežem. Znači, mi imamo dosta ljudi od 50 godina, 55 godina. Ljudi koji su ostali bez posla, posle su se tvrtke raspale. Ja znam posebice hrvatskih branitelja, koji su sad u tim godinama, znači nemaju uslove za mirovinu, morali otići van. Rade po Njemačkoj, Francuskoj, znači ljudi u dobi od 55 godina. Mislim, to je strašna sramota. Šta on može dati, ali je prisiljen jer ima još uvijek iza sebe porodicu. Dolaskom ovih ljudi ovdje, mi pravaši razumijemo kad je nekome loše u svojoj zemlji, kad nema za hranu, nema za osnovne uvjete života, da ode dalje. Sve to u redu. I mi nismo zato da se njih ovdje bičuje, proteruje, stavlja, ne znam ja gdje. Ali, kad ti dođeš u neku zemlju, pa naši su preci odlazili u Kanadu, Australiju, Ameriku. Ljudi su ostali tamo. Što je bilo prvo? Naučiti jezik. Asimilirati se. Prihvatiti kulturu življenja. Ovdje nije primjer. Čovjek kad dođe iz Bangladeša, iz Nepala, 3 mjeseca razvozi hranu, ne zna reći dobar dan. Ne zna reći hvala. Ne zna računati novcem. Ne zna ništa. Sad, evo, u zadnje vrijeme čujemo, voziš autobuse. Tko provjerava njegovu kvalifikaciju vani? Ta njegova dozvola, radno iskustvo, je li to uopće moguće da se to uopće radi? Znači, ono što mi pravaši želimo,
to je da prođe neki filter. Mm-hmm. Da taj čovjek bude obvezan prije dolaska u Hrvatsku proći neku osnovu obrazovanja da bi se uključio u naš život. Mm-hmm. Ako to ne može, znači to je u principu Hrvatska država, institucije mm-hmm. koje bi bile zadržane. Da to u privatnom sektoru malo teže regulirati, da duše privatnici mogu zaposliti koga hoće i odakle god hoće. E, to se vraćamo mm-hmm. na priču malo prije. Znači njima to idealno. Mm-hmm. Zaposlim na minimalac, on sretan pošalje novac svoje obitelji, oni tamo žive solidno. Naša djeca odlaze van jer ne žele raditi na minimalac i svi sad je zadovoljni. Mm-hmm. To treba stati na kraj. Znači, čovjek koji dođe izvana, ok, dođi, radi, a čak sam i zato da budu i oni adekvatno plaćeni. Mm-hmm. Ne da ih se iskoristila kao radnu snagu. Mm-hmm. Ja kažem, opet se vraćam, mi u pravaštvu, u hrvatskom pravu, imamo ljude koji će biti zaduženi za te stvari. Mm-hmm. Koji će, kao što sam malo prije rekao, ja nisam ekonomist, ali nemamo ekonomiste. Mm-hmm. Imamo ljude koji su zaduženi za te neke stvari. Znači, i tu ćemo mi naći neki model mm-hmm. da ti strani radnici mm-hmm. mogu doći u određenom smislu. Pa nekad se mora povući crta. Mm-hmm. Znači, 115.000 i dole na moru, da ne propadne turistička sezona, ajmo uvesti radnike. Mm-hmm. Super, a di su naši ljudi? Mm-hmm. Di su naša djeca koja završavaju za konobare, kuhare i žele svoje radne iskustvo steći na moru, jer je to najidealnije. Znači, da on dolazi tamo, šta ćeš mi ti? Primam ja tu Nepalca koji će od 6 ore odraditi 12 sati bez problema. Znači, mi u Hrvatskoj prava imamo ljude, imamo timove koji će poraditi na tome. I opet se vraćam na priču. Mi nismo sekta. Mi ćemo podržati svaki prijedlog u Saboru. Bilo koje stranke koje će doprinijeti da se upravo to rješavanje toga pitanja, tako je. Na koje se nastavlja problem demografije, dakle demografska slika Hrvatske je itekako narušena i velikim brojem odlazaka mladih ljudi da. Izvan Hrvatske. Kako vi vidite rješenje problema demografske politike, odnosno pogotovo evo, kod nas ovdje u Slavoniji, kako vidite cijelu situaciju u slavonskim selima pogotovo? Pa ja bih prvo krenula od samih nas. Znači, kada dođu izbori, 50% stanovništva ostane kod kuće. Mm-hmm. Mislim da je prvi način borbe da se nešto promijeni na dobro, a i tiče se demografije, da kaznite vlast ako dobro ne radi svoj posao. Znači, izađi na izbore, to je prvo. Mm-hmm. Izađi na izbore ako neko ne obnaša dobro svoju vlast, kazni ga, izaberi nekog drugoga. Drugo, ljudi koji obnašaju vlast, oni moraju biti odgovorni prema svojim biračima. Oni moraju uliti vjeru tim biračima koji su njih izabrali da ono što oni rade, da rade ispravno, da će donijeti nešto dobro. Kako će se onaj vratiti iz Njemačke ako i dalje gleda kako Hrvatska demografski propada i ne poduzima ništa? Mm-hmm. Ne možemo sad ni reći da vlada nije poduzela ništa. Bilo je to nekih poreznih olakšica za mlade do 30 godina. Porodiljni dopusti, malo se obuhvatila, veći broj obitelji prima taj dječji doplatak. Ali ajmo uvesti taj nekakav univerzalni dječji doplatak gdje će svako dijete imati pravo na taj dječji doplatak, gdje će svako dijete imati pravo na vrtić, gdje će svi učenici i studenti imati besplatan prijevoz. Slavonija, unazad 8 godina, je izgubila 90.000 stanovnika. 7.500 OPG-a je zatvoreno. A govori se o velikom projektu Slavonija, Baranja, gdje je veliki novac uložen. Znači, milijune kuna su bile uložene ovdje. Ali to taj mali čovjek nije osjetio. Znači, mi umjesto da hranimo Hrvatsku državu, stanovnici znači, koji bi trebali hraniti Hrvatsku državu, a to smo mi Slavonci, odlaze iz te iste države. Znači, biraju otići negdje drugdje. Znači, već u startu nešto neštima je sad. Na koji način mi to možemo promijeniti? Ja vjerujem da demografska politika ne smije biti socijalna mjera. Mm-hmm. Sad govorimo o Slavoniji. Znači, ta mjera ne treba biti socijalna da bi omogućio nekome da bude kod kuće. Nagraditi onoga ko gradi svoju obitelj i puni državni proračun, ono što radi. Znači, pogoduju onome koji radi. Znači, kada govorimo o, ne znam, evo, sitan primjer u poreznoj politici. Znači, ajde smanji porez onome koji daje u najam stan nekome koji ima veliku obitelj, jel tako? Znači, puno zemlje, općinske, državne, stoji neiskorištene. Pa daj nekome ko želi pokrenuti poljoprivrednu proizvodnju. To je temelj nekakvih promjena. Znači, želja da se želi promijeniti. A kad vlast pokaže želju da nešto želi promijeniti i da tu postoji to neka nacionalno jedinstvo na koje se sad svi pozivaju. Sad se svi odjednom pozivaju na nacionalno jedinstvo. Onda ajmo reći da demografsku politiku koju će sad zauzeti evo, vlast koja će sad biti izabrana, da će se toga pridržavati i neka nova vlast ako dođe iza njih nakon 4 godine. A ne da vam se desi da jedna vlast poduzme nekakvu mjeru. A da sljedeća ukine. A da sljedeća, pogledajte ono što se desilo u Zagrebu, roditelji i odgojitelji, je li tako? Znači,
I onda ta ista obitelj nema vjeru u ovu novu mjeru koju su oni podržali. A ajmo se dogovoriti, a tu ćemo mjeru podržavati, ne znam, provodit ćemo ih 8 godina, minimalno 8 godina. Jer neka demografska mjera, pa i veće zemlje se s tim bore. Ne samo jedna mala Hrvatska koja je gospodarstveno ne može parirati velikim zemljama koja privlači naše stanovništvo. Ajmo se dogovoriti da ćemo biti jedinstveni u tome, da ćemo u toj mjerama biti dosljedni i da normalno da ne možemo mi očekivati da će se to sad nešto ovog trenutka promijeniti. Ta jedna sve te demografske mjere traže trenutak, traže vrijeme da se nešto promijeni. Proces. I mi nije preko noći ništa. Tako, upravo to. I mi trebamo biti strpljivi, između ostalog. Jasno, da. Dakle, na početku smo spomenuli kako se HSP temelji temom vladavine prava. Kako po vašem mišljenju funkcionira zapravo pravna država? Pa prije svega kad pitate malog čovjeka što je vladavina prava, on će vam reći da on očekuje da svaka institucija u Republici Hrvatskoj radi svoj posao kako treba. A vi samo što u nasljedstvo ne dobijete sudski spor neći. Mislim, sad karikiram, ali ako vam se sudski spor vodi 10-20 godina, ako invalid svake godine mora doći u neku od državnih institucija potvrditi da je invalid, pa njim se njemu moglo stanje promijeniti u godinu dana. Ili ne znam, sad ovim podrškama za umirovljenike. Evo, moj otac ima 86 godina. Znači, svako malo taj čovjek bi trebao ići u banku, podići odrezak od svoje zadnje mirovine i ispuniti papirologiju i odnijeti tamo. Kakvo online bankarstvo, on se u tome ne snalazi ni pridavanje online obrasca. Razumijete? Znači, kod nas je more papirologije i posao ide u epizodama, ja bi tako rekla, i tome nema kraja. Mi se stalno vrtimo u nekom začaranom krugu, kao da jedna druga institucija dokazuje drugoj da postoji, da radi svoj posao. To je to neobično. To je ono što najviše, ja bih rekla, nervira hrvatskog građana. Ta papirologija, to je kolega spomenuo, ali to da institucije, imate dojam da institucije ne rade svoj posao. Oni se vjerovatno trude, rade, ali ako vama jedan taj sudski spor traje 10-20 godina, ako vi čekate na pregled 2-3 godine, a život vam je u pitanju, ako vi morate svako malo, znači, vaditi potvrdu da nešto možete napraviti, pa nije se vaše stanje promijenilo unazad mjesec, dva, nešto brutalno, realno. Dokaziva da ste živi. Da, upravo to. Ja mislim da smo mi u tome zemlja apsurda i da je to nešto što najviše nervira hrvatskog građanina. I da čak ja bih rekla u jednom trenutku, ne znam da li će se ti kolega složiti sa mnom, nije sad tu u pitanju ni plaća, nego zato što su ljudi izgubili vjeru da će se nešto promijeniti. I ne vide kraja jednostavno ovoj sapunici i to, ne znam, sudstvu, zdravstvu, ne vide svjetlo na kraju tunela. Evo, vjerujem da će se ipak nazire neko svjetlo. Pa za kraj, poruke optimizma o vašim biračima. Evo, najprije vi, gospodine Mato, u vašoj četvrtoj izbornoj jedinici koja, dakle, obuhvaća Osječko-baransku i Virovitičko-podravsku županiju. Tako. Dakle, i dio Koprivničko-križevačke županije. Koja je vaša poruka, evo, vašim biračima? A gledajte, ja se ne obraćam samo našim biračima. Mm-hmm. Ja se obraćam svima. Mm-hmm. Svima onima neodlučnima. Svima onima koji možda će naći nešto u našem programu da će im se svidjeti. Prije svega moramo vratiti vjeru ljudima da izlaskom na izbore mogu odlučiti o nečemu. Ljudi su skeptični. Nakon svih ovih prijašnjih godina sve više čujem riječ, ma nemam ja za koga glasati. Evo, Hrvatska stranka prava nudi sebe. Mi smo stranka koja ne želi vladati, nego služiti narodu. To je ono što mi želimo. Dati sve od sebe da bude hrvatskom narodu bolje. Ono što mi imamo, to su, ja uvijek volim istaknuti, časni i pošteni ljudi, neokaljani. Nas ne pokreće motivacija da dođemo na neko mjesto, neku poziciju, pa da prvo sebi uzmemo, pa onda ako šta ostane nama drugima. Mi smo ljudi koji žele jednostavno participirati u vlasti nakon dugog niza godina, odlučivati o temama o kojima smo razgovarali. Znači, ako ćemo govoriti o nekoj domoljublju, mislim da Hrvatska stranka prava može s pravom reći da smo mi broj jedan, naši pripadnici HOS-a, koji se bore na prvim crtama, dali svoj maksimalni doprinos, uvažavajući sve ostale, i hrvatsku policiju, i hrvatske branitelje, ali su dali svoj maksimum. Bili su prvi kad je trebalo. Mislim da na tragu toga, uz normalno, malo prije smo govorili o ideologiji, gdje nas poistovjećuju sa ustaštvom, znači mi smo se davno ugradili oko toga. Znak HOS-a na rukavu hrvatskog branitelja je bio častan znak koji je priznat
i koji su ljudi s ponosom, koji utjerivao strah, ne pljuju koste. Pogotovo mladim ljudima želim poručiti. Probajte sebe naći u hrvatska prava. Znači, nama treba mladost. Nama treba to domoljublje, ta neka želja za promjenama, iako su, nažalost, u Hrvatskoj državi velike stranke slančile, kad moram tu grubu riječ upotrijebiti, mlade ljude, znači danas dobi posao, mora biti član stranke, zna se koje, da bi dobio pristup radnom mjestu. Mi, nažalost, ne možemo obećati. I ja danas ovdje ne obećam ništa, jer ne možemo obećati ništa, ne znam stvarno stanje. Ali obećam samo jedno, da ćemo sve od sebe, da ćemo svoj maksimum, da osiguramo da seljak ne mora na ulicu s traktorom prosvjedovati za ono svoje. Kao što je Marina malo prije rekla, ovaj naš dio treba živjeti od poljoprivrede. Treba opskrbljivati Europu, a ne da uzimo smeće. Naša je želja da na izborima dobijemo glas, da omogućimo zdravstvenim radnicima, ljudima koji o kojima ovisi naš život, da ne moraju prosvjedovati i tražiti svoja prava. Hrvatska vojska, hrvatska policija, kao hrvatski branitelj znam šta znači nositi uniformu. Tim ljudima treba osigurati pristojne plaće, da budu uz ono što ih potiče da rade taj posao, a to je prije svega ljubav prema domovini, ali da budu adekvatno plaćeni. Znači, sve te koje sam nabrojao bi morali dobiti svoje, a Hrvatska strana prava će prvenstveno inzistirati i nikad neće podržati nešto što ide na štetu hrvatskog naroda. Uvijek i zauvijek uz hrvatski narod. Hvala lijepa. I evo, gospođo Marina, za kraj, vaša poruka biračima u HSP-a, dakle, a i svima drugima u petoj izbornoj jedinici koja obuhvaća Brodsko-posavsku, Vukovarsko-srijemsku, Požeško-slavonsku i dio Sisačko-moslavačke županije. Pa prije svega, izađite na izbore. To je moja poruka. Izađite na izbore. Nemojte se uvlačiti u priču glasaj za crvene ili plave, biraj manje zlo. Moj savjet je birate ljude koji znate. Ja imam listu malih, ali poštenih i časnih ljudi. Ljudi koji iz svih tih županija koje ste vi naveli su prepoznatljivi u svojoj okolini kao dobri, časni i pošteni ljudi. Mi nemamo velike reklame medijske, nemamo plakate, nemamo letke, ne iskačemo sa portala. Mi imamo samo svoje ime i prezime. I ja mislim da je to dovoljna nama reklama. Ja jamčim za svoje ljude da su časni i pošteni ljudi i bilo ko, i ne govorim samo o svojoj izbornoj jedinici, nego o svih 10 izbornih jedinica u Republici Hrvatskoj, o svim mojim ljudima iz Hrvatske stranke prava, ipak sam glavna i tajnica Hrvatske stranke prava, to su časni, pošteni ljudi. Oni kad dođu u Hrvatski sabor, njima će uvijek njihov birač biti na prvom mjestu i dobro Hrvatska država. To je moja poruka. Hvala vam lijepa što ste bili gosti emisije Presing Slavonsko-brodske televizije. I puno uspjeha na izborima. Hvala. Poštovani gledatelji, u emisiji su nam, evo, večeras su bili predstavnici Hrvatske stranke prava, kandidati, odnosno nositelji lista HSP-a za 4. i 5. izbornu jedinicu, gospodin Mato Bubaš i gospođa Marina Logarušić. Hvala vam što ste nas gledali, ostanite dalje uz naš program i lijep vam pozdrav do sljedećeg četvrtka u istom terminu programu SBTV-a. Do tada, lijep pozdrav.